Dragi moji, dobar dan, dobrodošli, u današnjem videu pokazat ću vam kako i vi možete nabrusiti nož Znači do ovakvog visokog sjaja, kao gledalo Za jeftine novce Kako napraviti ovakav brusač noževa Zašto se noževi tupe, na koji način ih sve možemo brusiti pa znači, ajmo započeti sa zašto se noževi tupe glavno i osnovno evo znači sigurno se pitate zašto imamo ovako velike zube ne ovo nije bajka o crvenj kapici nije da te bolje pojedem naime radi se o uvećanom prikazu noža na primjer ako gledamo nož pod tisuću puta uvećanim mikroskopom vidjet ćete znači, ovakve male sitne zubiće na oštrici vašeg noža. Zašto se nož tupi? Znači, kako režete, na primjer, po daski za rezanje ili ne znam, zarežete u, u kost dok režete meso s vašim kuhinjskim nožem, ovi zubići se znači počnu kriviti. Kao što vidite, znači, nastane kaos, dok su u oštri su ovako fino ravni, znači počne se to kriviti, da biste ih ispravili, imate ovakav alat. Vjerojatno svi to imate doma. Znači sve što napravite to je povučete vaš nož ovako. I ti vaše zubiće se poravnaju. Ali eto znači kako se reže s tim nožem, ti zubići polagano počnu otpadati. I nož se stupi. E sad znači na koji način sve možemo nabrusiti nož. Pa ajmo pogledati par osnovnih znači samo vrsta brušenja profila evo znači prvi profil je samo malo tako znači prvi profil imamo ovdje u obliku ljeta kao što vidite dosta često se koristi naprim, na stolarskim blanjama ili recimo za brušenje glijeta ali isto tako možete nabrusiti i nož na ovaj način to su u većini slučajeva japanski noževi, znači imate kut 25 do 35 stupnjeva. Znači, evo, znači ovaj drugi profil je znači, takozvano šuplje brušenje. E, nastaje kada imate promjer znači, brusnog kola. Promjer znači, definira profil ovog brušenja. Eto, znači, to se okreće i na taj način to brusite dosta je zeznuto za brusiti ako nemate neku, nekakvu vodilicu, znači napravljenu. Ovo su vam inače najoštriji noževi, na ovaj način nabrusit ćete najoštrije nož, ali ima i svojih mana, znači ovi noževi su vam jako, jako osjetljivi na udarce i znači neće dugo trajati ako nož nije kvalitetan. Tako da za ove jeftinije noževe to nikako ne preporučam znači na ovaj način brušenja. Najpoznatiji nož znači je britva za brijanje koja je prije koristila se upravo je brušena na ovaj način. Dosta tanka, znači kao žilet tanko, ali ne traje znači dugo. Nakon svakog brušenja morate je brusiti, odnosno sa štropom proći na novo. Znači, ovo sljedeći tip brušenja je na sjekiru, takozvani. Ovo vam preporučam ako imate noževe koje ste kupili na primjer za 100 kuna čitavi onaj blok, znači drveni, sa škarama i pet noževa, e, znači kineski jeftini čelik, preporučam zato što će vam nož duže trajati. Na primjer razlika, ako pobrusite nož loše kvalitete na ovaj način, bit će vam oštar možda mjesec dana, ovaj će se stupiti za pet dana ako ne i prije, na ovaj način, znači ako je pobrušen. Znači jeftine noževe bruste na ovaj način pa će duže trajati. Isto tako znači imamo i brušenje na V. Klasičan način za kuhinske noževe. Znači kad kupite u dućanu bit će naoštren 99% na V. pol stupnjeva otprilike je kut. Mada će rezati ako je 12, ako je 13 nema veze. Znači V profil što više reći, dosta jednostavno za održavanje. Ovdje sa strane znači, imamo a, na duplove. isto kao i ovaj prvi znači, profil. Razlika je jedino što ovaj ima dva kuta, znači primarni i sekundarni. Ovakav tip brušenja koristit ćete za noževe sa debelom, znači kičmom. Ako imate ovdje 5 mm debeli nož, onda koristite ovakav tip brušenja. Ima ih još dosta, ali znači ovo je samo par osnovnih, pa eto, ako vas zanima više, pođite znači na wikipediju, upišete grind, ili u google image search upišete how to grind a knife, isto tako, izbacit će vam dosta rezultata sa različitim vrstama tog znači profila kojeg brusite. Pa znači, ajmo dalje na sami brusač kojeg sam napravio. Ovo nam više ne treba. To ćemo maknuti. Znači, napravljen od jednostavnih komponenti. Ovo je znači obična štipaljka, znači za papir. Kupio sam je u papirnici. Kunu košta oko kunu komad. Znači jeftino. Kao što vidite to je napravljeno od nekakvog opružnog čelika. Dosta su kvalitetne. Trajat vam. Zatim imamo letvu, znači T profil od aluminija. Nju sam kupio u Bauhausa, koštala je nekih 22 kune, znači oko 3 eura. 3, 3,5, 4 eura. Ovakva je na letva, ovo je 2 cm široka. Mada iskreno da opet ovo radim, kupio bi veću, znači širu. E, ovo sam imao od prijašnjeg jednog projekta što sam radio, pa je eto ostalo, pa kažem da se ne baci. Znači 20 cm dugačko, Centimetar i pol je odrezana, znači pilom za željezo. Poslije sam malo poravnao sve sa turpijom, i zalijepio sam znači sa super ljepilom ovaj komad gume znači odnosno najlona od bicikla od zračnice kao što vidite zašto 24 cm 24 cm stavio sam zato što su ovi papiri koje kupujem u željezari oni su vam 28 cm dugački znači sa svake strane 2 cm kao što vidite. Tako, to ćemo spremiti. Znači sve što trebate napraviti je odrezati 28 cm dugačak komad papira, 2 cm široko. Možete upotrijebiti i ovu našu letvu kao vodilicu za skalpel, bit će vam lakše. A zatim savijete papir 2 cm dugačko. Kao što vidite, to je prvi, znači prvo savijanje. Drugo savijanje je 5 mm od kraja, znači ovako. Uzmete našu vodilicu, odnosno letvu. I znači presavijete, tako da ovaj crni dio, se poklopi s ovom gumom. I sve što trebate napraviti je uzmete ovu štipalicu, stavite je ovako I, i glas papir ne može nigdje. Isto tako napravite na drugoj strani, znači presavinemo ovako, stavimo štipalicu i to je to znači to je to dosta jednostavno metar znači ove letve mi je dao četiri komada ovakvih uh, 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 držača tako da ne trebate non stop mijenjati glas papir na jednom vrlo jednostavno znači za koristiti sve što trebate znači stavite ovako u ruku i uzmete nož Evo uzet ćemo ovaj. I znači povlačite od sebe prema naprijed. Ovako. Drugu stranu oštrimo, znači ovako. Ako želite napraviti znači, profil sjekire, sve što trebate napraviti je kako povlačite prema naprijed, tako lagano zakrećete zglob prema gore. Evo ja ću to preuveličati, znači idemo ovako, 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 ovako i dižemo prema gore. Samo lagano znači idete i nema problema. O, znači malo u granulacijama, 60 granulaciju bi koristio znači ako imate nekakvih udubina u nožu ili tako nešto, na primjer ako vam je nož okrhnut negdje, na oštrici. Ako trebate znači, profilirati nož na novo. Inače znači za samo redovno održavanje noža. Ono jedan puta dva puta u tri mjeseca na primjer ako je kvalitetan nož. Znači za to bi koristio uh, glas papir granulacije 240. Znači ako je malo udubina negdje. Ako samo održavate onda 500. Dođete do 1000, Uh, znači, 500, na primjer, 800, 000. 1000. Tisuću vam je sasvim dovoljno za kuhinski nož, mada znam da ima ljudi koji imaju, znači, ona japanska kamenja koja je iskopala djevica ispod planine Fiji, koje idu na 40.000, ali budimo realni, pa znači, sjećit ćete s ovim kruh ili meso, nećete cijepati atome na pola. Tako, znači, 1000, nakon 1000 sve što napravim to je uzmem ovakvu štropu koju sam napravio evo kao što vidite fokusiraj se ajde komad obične daske drvene znači sa zalijepljenom kožom ovo je koža od pregače koristio sam za lijepljenje obično drvo znači polivinilacetat, acetat. bijeli znači drvofiks ništa specijalno kupite u svakoj željezari znači koža od pregače za varenje, mada možete i staviti ovako jedan znači stari kožni remen na primjer, isto tako. Ili recimo rukavice stare ako imate za varenje. Ili na primjer stare cipele kožne. Znači sve će poslužiti. Zašto ova koža zelena? Pa zato što koristim ovu pastu koju sam kupio preko ebaya. Košta me je 5 znači, dolara otprilike, ništa, bagatela, trajat će vam oko 40 kuna, a trajat će vam jako, jako dugo, zato što sve što napravite je znači, samo ovako malo pomažete 2-3 puta i to je to i vaš znači, nož je spreman za štropanje do visokog sjaja. Ako se znači, ova pasta malo stvrdne, uzmete upaljač, malo prođete preko i spremni ste za rad. Znači, eto tako, toliko o tome. A, još, znači, o testu papira. U papirnatom testu. Kako napraviti pravilno. I kako ga učitati pravilno. Znači, uzmemo nož i brusimo. Nađete središte gravitacije, otprilike. I znači, bitno vam je da vam ova oštrica bude težište gravitacije znači da bude nož naprijed težak. Uzmete znači sa dva prsta bez pritiska na oštricu. Sve što trebate napraviti je znači lagano povući. Prostite malo mi sa rukavicama nezgodno pa znači povučete kao što vidite ovaj nož je jako jako tup. Pogledajte kako... Ajde, zoomiraj tako, fokus. Pogledajte kako dere ovaj papir, znači... Kao što vidite... E, znači, kad ste to napravili, kad ste sa vašim nožem zarezali, ovaj gore početak, znači tu je početak oštrice noža, i znači samo gledajte na koji način ovaj nož reže, znači gdje, gdje je ova srha, znači gdje je papir poderan i koliko je poderan. Ajde, zoomiraj, tako. Znači, pogledajte kakav je, znači, rez, da li je to s lijeve ili s desne strane, opipate lagano prstom. A, to će vam reći, znači, na koju stranu noža morate više brusiti, koju morate manje brusiti gdje je dobro, gdje nije, da li je možda na vrhu ili je možda na kraju. Znači, ovo ovdje je kraj noža. Znači ovdje. Što idete više prema dolje, to će vam znači, biti ovdje je vrh noža, ovdje je kraj noža. Obratite pažnju i na zvuk kada znači, režete sa nožem papir. Oštar nož će proizvoditi blaži zvuk umjerenijeg tona. Znači lijeva strana desna strana noža obratite pažnju na to. Znači kako je papir odrezan. Evo sad ću dati samo da vam pokaže za primjer oštar nož. Evo znači pogledajte razliku. Znači kako je to čisti rez. Znači ovdje imamo tupi nož koji je kidao papir umjesto da ga znači reže. Eto tako, znači možete isto a, a, probati taj test i na toaletnom papiru. Tako da presavijete papir više puta, što više to bolje. I znači gledajte kako vam nož reže i koliko duboko reže. Evo vidite, jako oštar nož. Bijela je pa loše fokusira kamera. Znači kako je to čisti rez. Isto tako možete i, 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 znači opipati gdje je srha. Nemojte nikad ni slučajno ovako probati ili ovako ne daj Bože. Ali znači ako uzmete nož ovako i dosta je znači samo ovako proći lagano prstom, nemojte slučajno naprijed, nego samo prođete prstom i osjetit ćete pod prstom znači gdje je ta ivica koju treba skinuti. Pa znači eto, toliko od mene u ovom videu. Hvala što ste gledali, nadam se da ste nešto naučili i da će vaši noževi u budućnosti biti oštri. Do idućeg videa, pozdrav!